Dobar dan svima. Gdje god da se nalazite u ovom trenutku, ja sam evo na rijeci Dobri i uživam u šumu rijeke, u tome kako rijeka šapuće. Promatram njezinu protočnost i želim isti takav protok životne energije kroz svoje tijelo. Želim takav protok u svome životu. I evo, htjela sam s vama podijeliti neka svoja današnja promišljanja. Puno sam danas nekako promišljala o tome što se događa unutar mene kada osuđujem nešto u drugim ljudima. I obično sam prepoznala da se radi o tome da to nešto što osuđujem kod drugih je zapravo nešto što unutar mene traži oprost i ljubav. I ako reflektiram na to što osuđujem kroz drugih, mogu jako puno naučiti o sebi. I to što osuđujem, tome unutar sebe trebam oprostiti. To unutar sebe trebam prigrliti, prihvatiti i zavoljeti. I u trenutku kada to prestanem osuđivati kod drugih, znači da je taj dio mene potpuno iscijeljen. Ako idemo korak dalje, onda sam se pitala što je to unutar mene što može ponekad dovesti do toga da ogovaram druge, da ih komentiram. I onda sam shvatila da su to dijelovi koji su duboko potisnuti, neprihvaćeni dijelovi mene koji su potisnuti u nesvjesno. To je moja sjena. S tim da sjena može biti mračna sjena, ali može biti i zlatna sjena. Zlatna sjena je vrlo često neki naš neiskorišteni potencijal koji smo možda kao djeca potisnuli, jer smo možda bili neprimjećeni, možda kritizirani. Možda smo potisnuli neki svoj veliki potencijal, neki svoj veliki san. I kroz to što ogovaram kod drugih mogu zapravo omogućiti svojim sjenama, svojim potisnutim dijelovima sebe da iz nesvjesnog izrone svjesno, da iz tame ugledaju dan, da se oslobode i da više ne upravljaju sa mnom i ne oduzimaju mi energiju. I kažu da je duboka komunikacija između dvoje ljudi izuzetno važna za nas kao bića. Odnosno, postoji jedna izreka koja kaže da je najseksi stvar na svijetu duboka konverzacija, komunikacija, jedan duboki dijalog između dvoje ljudi. I mogla bi se uistinu s tim složiti, međutim, to ne isključuje seks kao takav, da me neko ne bi krivo razumio, ne znači da je jedno zamjena za drugo. I često ljudi kažu, idem malo voditi nekakav small talk, površni razgovor da bi se relaksirao, a zapravo ono što sam prepoznala je da me ti površni mali razgovori umaraju. I da ti površni mali razgovori su nešto što mislimo samo da nas relaksira, da zapravo ono što nas relaksira je duboka, iskrena, istinska komunikacija sa drugom osobom. I evo tako kroz to što osuđujemo kroz drugih,
kroz to što ogovaramo kroz drugih, kroz to kakve razgovore vodimo s drugima i koji je sadržaj tih razgovora, možemo učiti o sebi, možemo rasti, možemo početi cvjetati. Drugi ljudi su uvijek naša ogledala, međutim ono što je naše je naša reakcija, naš odgovor na ponašanje drugih. A mi vrlo često projiciramo na druge i tražimo u drugima krivca. Kako drugi reagiraju na nas je njihovo, a naše je i o sebi možemo učiti i sebe spoznavati kroz to kako se mi ponašamo i kako mi reagiramo, odgovaramo na druge. Evo, promislite malo o ovom. Možda vi imate neka druga iskustva, slobodno ih zapišite u komentarima. Javite se u inbox. Tu sam za vas. Grlim vas, ljubim vas, volim vas gdje god da jeste. Imajte prekrasan dan.